Dobar dan, pozdrav svima. Tema je nagla i nenadana privatizacija dviju velikih hrvatskih kompanija. Ovo je očito sračunato zato da nas se konfrontira sa umirovljenicima. Kad počnemo kritizirati ono što je vlada jučer najavila da će napraviti. Dakle, to u startu želim odbaciti. Ovdje se ne radi o dugu prema umirovljenicima koji je državna obaveza i kao takav definiran zakonom koji je odredio rokove. U ovogodišnjem proračunu rashodna stavka povrata predzadnje rate duga umirovljenicima nije definirana. Dakle, s tim se mulja. Na to smo upozoravali više puta, da je to financijski, računovodstveno, proračunski, na svaki drugi način na koji se to ne radi. Dakle, to je mutno. Međutim, sada vlada nekoliko mjeseci prije izbora objavljuje da će prodati praktički preko noći, bez ikakve javne rasprave, bez znanja ključnih ljudi, barem formalno ključnih ljudi u HDZ-u, da prodaje značajne postotke dviju velikih i značajnih kompanija u državnom vlasništvu. Croatia osiguranja, koje radi na tržištu, ali na tom tržištu zauzima 38%, i Janafa, koji je nešto drugo u odnosu na Croatia osiguranje, to je praktički državni monopol, strateška kompanija, nešto što treba čuvati kao oko u glavi i o čemu treba razgovarati. Podsjetit ću vas, ako je tu uopće potrebno, da je INA privatizirana temeljem zakona. Zakon se donosi u Hrvatskom saboru. Njemu prethodi rasprava, nekakva čitanja. Svi se imaju prilike upoznati kada se prodaje jedna značajna strateška firma. Dakle, nije slučajno donesen zakon o privatizaciji INA. To je bila javna privatizacija. Ovo sa Janafom je podrumska privatizacija, koja se još srećom nije dogodila, pa stoga zaista iskreno i otvoreno pozivamo vladu da odustane od toga. I predsjednicu HDZ-a, koja je to jučer najavila na vladi. Umirovljenicima ćemo dug, koji je dug i časti i pravna obaveza, vratiti. Držat ćemo se rokova. To je tako i tako čeka vladu nakon izbora, a vjerujemo da će to biti naša vlada. Ali otvoreno pozivamo, dapače upozoravamo da se okane opasnih poslova. Pri tome naročito mislimo na Janaf, koji nije samo protok nafte, to je i niz drugih stvari. To je naprosto monopol. To se ne prodaje na ovakav način, a ako se prodaje, to se promišlja i postiže se visoka cijena. Određuju se jasno upravljačka prava. Šta će biti ako Hrvatska država padne ispod 75% vlasništva u Janafu? Dakle, ovom privatizacijom će se dogoditi upravo to. Pašćemo ispod 75% vlasništva. A šta u tom slučaju govore hrvatsko trgovačko pravo, to dobro znate. To treba spriječiti. Ovo je apel i medijima i javnosti da se to spriječi. Da se ne dopusti da ovo bude točka konfrontacije između umirovljeničke populacije, kojoj je onaj HDZ ostao dužan prije 20 godina, nego da se ovo shvati kao užasno važna stvar za Hrvatsku. Ovdje nema zezanja. Ovo treba rješavati, ako ne zakonom, a ono jednom jasnom strategijom, šta se time želi postići? Janaf nije zlatna koka, Janaf je tigar. Dakle, ne dolazi u obzir da se na ovakav način prodaje, a znate šta se događa i kako se prodaje kad se prodaje na brzinu, kad kupci znaju da vam treba novac, odmah. Prodaje se po nižoj cijeni, prodaje se po nereguliranim uvjetima, ne zna se tko će upravljati. Kad padnemo ispod 75%. Janaf je ovdje naročito potrebno istaknuti. Croatia osiguranje djeluje na tržištu. Vidimo da je zadnjih godinu dana bila politika da se dobiti trgovačkih društava u vlasništvu države izvlače i da se njima krpaju proračunske rupe. Ovo što vlada smjera je samo jedan oblik krpanja proračunske rupe ili rupetine, da bi se moglo reći da je prvi put u 10 godina Hrvatska nema rebalansa proračuna. To je nečasno, to je pogrešno. Ali ono što je najbitnije, to je štetno za Hrvatsku. Dakle, ovo je apel vladi, ukoliko to uopće više ima smisla, apel HDZ-u, njegovoj predsjednici, ali i javnosti i medijima, da ovo zaustavimo. Dugove ćemo vratiti. Neće nas svađati sa umirovljenicima. Ali ovako se raditi posao ne može. Mislim da sam time iscrpio sve što smo htjeli reći. Što sam htio reći, tu je i kolega Ratko Čačić, koji je zajedno sa mnom
na raspolaganju za pitanja. Izvolite. Smatrate li da u ovom potezu ima i nekakvih nezakonitosti ili je samo politički opasno? Kada sam imao šta reći i prije 4 godine, govorio sam, nisam nikad pakirao. Sad kad se vode postupci oko financijskog kriminala i korupcije, ne komentiram. Ovdje ne mogu unaprijed reći, naprosto ne želim vjerovati da u ovakvoj klimi koja je danas u Hrvatskoj, da bi se netko usudio tako nešto raditi. Ovdje prije svega govorimo o ne potencijalnoj, nego izravnoj šteti za Hrvatsku, koja može nastati ovakvom nekontroliranom, ekspresnom rasprodajom jedne važne, strateški važne kompanije. To je pobogu Janaf. To nije peradarska farma. Ove informacije koje mogu biti kupci? Ja nemam informacija. Da sam ja MOL, bio bi kupac. Ključni instrument za održanje ravnoteže tržišne koji hrvatska vlada danas ima u ovoj osjetljivoj situaciji sa MOL-om je sasvim sigurno Janaf. Nakon što je premijerka Kosor tada kao potpredsjednica, a predsjednica fonda, potpisala, danas čujemo da nije čitala, prodaju 7% koji su definirali ovu privatizaciju INA-e koja je danas na sudu i zbog čega je, čini mi se, pred 2-3 dana pokrenuti sudski postupak. I tada smo upozoravali. I SDP i HNS, mi smo čak dali amandman u Saboru, to je odbačeno. I tada je bilo pitanje da li sumnjamo u kriminal. Sad mi je svejedno u što mi sumnjamo. Takvi postupci otvaraju prostor za bitno oštećenje budžeta, strateških interesa Hrvatske, dakle građane Hrvatske. Ovaj postupak je to isto. Upozoravamo, to se ne smije raditi. Svoditi Hrvatsku na male političke kupnje par dana prije izbora, pa šta košta, košta budućnost Hrvatske, je apsolutno nedozvoljivo. S kriminalom ili bez. 15.12. rok, dakle ni rok nije pri izbora. Ne? Da bi se mogli pohvaliti neistinom da nema potrebe za rebalans budžeta, što naravno nije istina, jer ovdje govorimo o 830 milijuna kuna koji rasporedom srebra i budućnosti činimo, mi uništavamo temelje na kojima možemo i moramo stratešku politiku energetici graditi, posebno u ovom segmentu energetike. Govorimo o naftno-plinskom dijelu. Pri čemu još želim naglasiti da to nije obiteljsko srebro, to je kisik. No. To je kisik. Nemojte to raditi. Ima još pitanja? Kako vratite? Ovdje to nije upitno. Ovdje svaki kratkoročni aranžman koji nam daje prostora za definiranje, ako se govori i o prodaji, recimo Croatia osiguranja, svakako ne Janafa, ali to je onda organizirana, pripremljena, tržišno vrednovana, sa partnerima, strategijom, a ne na pamet od danas do sutra. Tako se radi u ovoj vladi, nažalost. Dakle, to nije pitanje kako vratiti. Da, obveza buduće vlade, ako dobijemo izbore iza koje stojimo, o čemu je Zoran vrlo jasno sve rekao, je neupitna. Nikakvih problema sa povratom mi tu nemamo. Ukoliko vlada ostane pri ovom stavu i bude uporna, koje su mogućnosti sprečavanja poput toga? Nikakve. Javni pritisak. Javni pritisak. Nikakve. To je cilj ove konferencije. Mi ovdje tražimo suradnju javnosti. I kad se često govori vrši se pritisak. Da, vrši se legalan pritisak. Građanski pritisak, politički pritisak, to radimo, to je naš posao. Ovo se ne smije dopustiti. Znaju se rokovi za povrat duga, nikakve osobite tenzije u javnosti nije bilo. Vlada je očito negdje sa strane čekala. Dakle, očito se ništa nije planiralo. To nije bilo nikakvog plana. Ajde, pitajte čelne ljude vlade i vladajuće stranke jesu li bili upoznati s ovim. Šta misle o tome? Napadnite ih malo pitanjima. Da li se slažu s ovom politikom? Ili će vam reći da SDP i HNS žele upropastiti umirovljenike. To je i bila intencija. Skrivena intencija. Dakle, s time ne želimo polemizirati.
to je...